Ljudi između ostalog kupuju naočari na pijaci, u apoteci i tako dalje. I sad sve to manje više ok. Mislim, ja sam više oguglo na te stvari. Ali ih pitam. A nije dok... ok. Ali ja ih pitam Da li biste otišli na pijacu i kupili neki lek? Svi su rekli ne. Pa naravno. Če, niko ne bi otišao na pijacu, na tezgu od nekog dilera lekova, kako god, i kupio lek... Tako je. Ono što ja još navodim kao prednost u kupovini naočara u optikama, to je garancija Tako je. na nesaobraznost proizvoda. Znači kada RAM ima neku fabričku grešku ili fabrički defekt, ne pričamo o tome kada ga vi slomite, nagazite, spavate, izgubite šta god. I o tome što podstičemo privredu Srbije, odnosno mislim, platit ćete kroz taj račun neki porez, odnosno prodava će platiti neki PDV, šta god, i država će biti bogatija za neki određeni iznos novca, jel? Tako je, a ono što je primarno, moramo čuvati svoje oči. E, pa dobro, da. Mislim, naše kvalite, su, naše tako su bake govorile, čuvamo kao očinji vid. <laughs> tako da to sa pijacama... Dijana, ti si ekspert za, i sad Expert. između ostalo, e, pa jes, ekspert za dioptrijska sočiva, odnosno dioptrijska stakla. A kaži nam koja je razlika između bifokalnih stakala i multifokalnih ili progresivnih stakala, kako god? Razlika je bifokalno dioptričko staklo ima dve dioptrije, daljinu blizinu i fizički, fizički je razvojena blizina i daljina. Imaju one prozorčići, vide se. Je, tako je. I sad postoje neka rješenja da to bude malo lepše, da se manje vidi, ali da kažemo da je relativno prevaziđeno rješenje bifokal. Ja ga preporučujem i dalje nekim svojim klijentima. Prosto, ja zagovaram maksimalno individualan pristup u preporuci dioptrijskih stakala. Svi smo mi različiti, bavimo se različitim poslovima, tako prema tome treba da nam se preporuči šta je najbolje za nas. Okay. Nekim pacijentima je bifokal odlično rješenje. Daljina, blizina, praktično multifokalno staklo Znači ima tri dioptrije, to je postepen jedan prelaz, daljina, srednja daljina, blizina, estetski izgleda lepše, postoji više mogućnosti u izradi, dorade, Jasno. tako da šta, šta je prednost... savremenu staklu. Savremeni je staklo A šta je prednost uh, bifokalnog stakla odnosno multifokalnog? Postoji neka prednost? Kada bi ti rekla nekom pacijentu ovo je bolje rješenje nego multifokalno? možda kod nekih starijih ljudi koji već duži period nose bifokale. Oni su tim pomagalom zadovoljni, ne koriste računar, koriste i daljinu i blizinu. Prosto zadovoljava sve njihove potrebe. Da li deca mogu da nose ta stakla? Mogu, mogu. Zašto deca su? nakon operacije katarakte znači dobiju bifokalna stakla, ali ne postoji razlog da se deci isto ne preporuči progresivna u tim situacijama. Ok, ok, nakon operacije. Tako, tako je. Što je prednost multifokalnog stakla? Što je multifokalno staklo ili progresivno staklo? Prednost multifokala to je jedino pomagalo posle 40. ili 45. gdje mi možemo u svakom trenutku da vidimo. Bez da vadimo iz torbe, iz džepova, da stavljamo neke naočare za čitanje na vrh nosa. Znači, glavna prednost je što u svakom trenutku imamo polje jasnog vida. U svim udaljenostima tako, tako. Tako, I daljino tako. je za računar Možemo tako da ih je, napravimo tako. i za čitanje